Kad sam bio mali, tata me vodio u kino. Osjećaj još uvijek čaroban. Na velikom platnu osjetim čaroliju i vrijeme jednostavno stane. Onaj pravi adrenalin s terena ne doživi se lako, ali u ovakvom kinu sve je moguće. Jedino u kinu se isključim od svega kad uronim u film. Kad malo bolje razmislim, ovdje se baš osjećam high. Mozart, bye bye. A filmovi? Filmovi su ipak najbolji na velikom platnu. Sinestar, 20 godina čarolije.